Hrvatsku će za nekoliko mjeseci uzdrmati navijačko ludilo, a budući da mnogi s nestrpljenjem broje dane do brazilskih toplih dana i hladne pive, estradnjaci itekako znaju iskoristiti našu najveću slabost, ponos na kockasti dres. Međutim, nismo rekli da im to baš svaki put i pođe za rukom. Najnoviji primjer je Ana Rucner i njezin navijački pokušaj zvan Uvijek vjerni. Ponos mi je ime tvoje, vatreno je srce moje, plavo nebo ti se divim, uvijek vjerni dok smo živi. Mega popularna, seksualitetna i što već sve nije Ana Rucner je pjesmica je tak, to je osnovna škola. U ovoj se kategoriji okušao i Thompson, no ni njegova Uvijek vjerni tebi nije polučila neki zapaženiji uspjeh. Prepoznatljivo grebanje glasnica ni ovaj put nije izostalo, kao ni manjak mašte kad je u pitanju naziv pjesme. Šta je pisao? Pisao je bolje da se držao vjetra s Dinare i tih budnica nego ove, jer ne idem u nogomet baš. Croatia, Victoria, Croatia, Gloria. Ništa bolje nije prošla niti Croatia Victoria, u kojoj su snage udružili nespojivi Mišo Kovač i Josip Katalenić. Ovo Mišino duetu s davno zaboravljenom samoprozvanom pjevačkom nadom koja nije ostala zapamćena po pjesmama već po skandalima, mnogi se ni danas ne mogu načuditi. Spajat Mišu i Katalenića je, čini mi se, uvreda za sve ljude s tonom sluha i čini mi se da takve stvari, ako je za nasmijat naciju, onda ok, ima neka opravdanje. Sve drugo što bi trebalo biti vezano uz glazbu nema apsolutno nikakve veze. Čak ni simpatičnom Joli nije pošlo za rukom napraviti navijački hit. Naziv pjesme Ja te volim Hrvatska možda i je iskreni od srca, ali ovaj put to jednostavno nije bilo dovoljno. Ne znam koliko se mogu složiti dalje simpatičan, ali što se tiče te nogometne himne, čini mi se da je bilo bolje da se ostao držati one svoje bijele boje, koja je bila takva kakva je, nego da se prima toga. Za uzvikom Ale Ale kojeg je na stadionima gotovo nemoguće izbjeći pomamila se i Kolonija u istoimenoj pjesmi. Stihovi, emocije i vatromet uz pivo i nogomet nisu im pomogli, baš kao ni Huljićevski provjerena jednostavnost teksta. Uspjeh je izostao, baš kao i neki bolji plasman na zadnjem europskom nogometnom prvenstvu. Boris Đurđević je, čini mi se, najinteligentniji lik od svih njih, do sad nabrojanih, baš što se glazbenog dijela tiče. Staviš Ale Ale, ja navijački taj, zapravo ništa ti drugo ne treba. Ljudima za slušat glazbu na tribinama, čini mi se, dovoljno je što manji podražaj. Koloniji bi bilo bolje da su se držali provjerenih stihova iz starijeg hita Svijet voli pobjednike, koji je i onako već dobro prihvaćen na stadionima. Ostali, ako već pokušavaju, moraju znati da je legendarne himne iz radionice hrvatskih repera i Zaprašić Boysa teško nadmašiti. Srce vatreno i samo je jedno stihovi su koji i danas bude nacionalni zanos, a to u nama očigledno i nažalost može pobuditi samo nogomet.